Domaćin četvrtih Hospital Daysa, IN2, i ove godine okupio vodeće zdravstvene i informatičke stručnjake te one s područja farmacije, kako bi se raspravljalo o aktualnim temama s područja zdravstva i razmjenjivala iskustva. Kako smo na tržištu aktualni, pratimo aktualne teme u zdravstvu i sve ostalo, pokušali smo iz toga izvući ono što nam se činilo da bi sudionicima moglo biti najzanimljivije i iz toga složili zapravo najbogatiju konferenciju sadržajno do sada. Imali smo više od 75 predavača, 10 okruglih stolova, predavača iz 7 zemalja, hrpu nekakvih dodatnih sadržaja tipa nagradnih igara, partija, neformalnih druženja, bogati izlagački prostor također sa sudionicima i izlagačima iz raznih zemalja. Nadam se da smo uspjeli u tome, mislim u prilog tome govori i brojka da smo ove godine imali 694, čini mi se, prijavljena sudionika, što je definitivno rekord. Tijekom 2 dana trajanja konferencije, stručnjaci su imali prilike raspravljati o svim aktualnim zdravstvenim temama i problemima, ali i doznati koje su najnovije IT inovacije. U izlagačkom prostoru dostignuća suvremene tehnologije, osim hrvatskih izlagača, predstavili su i oni iz Danske, Rumunjske, Njemačke i Španjolske. Od upravljanja bolnicama i novih tehnologija u zdravstvu, položaja liječnika i zdravstvenih radnika, do novosti s područja e-zdravlja. A prvi su se puta predavanja istovremeno održavala u nekoliko dvorana. Pa uvijek je nekako ružno vidjeti nekakvu praznu dvoranu. Onda smo se trudili da te ciljane skupine za svako predavanje mogu si na taj način organizirati prisustvo konferenciji, da nemaju i paralelno 2 predavanja koja su vam interesantna. I u tome smo i uspjeli. Dobro smo procijenili broj dvorana jer nisu sve dvorane jednako velike. Sudionici su si sami mogli isplanirati putem mobilne aplikacije posjećenost tih predavanja, uskladiti kompletan radni dan. Dan je trajao znači od 9 ujutro do 6 na večer i stvarno su mogli puno toga čuti. Na konferenciji ove godine gostovao je najveći broj regionalnih predavača do sada, a rekordan je i broj sudionika iz regije, pa se konferencija s pravom može proglasiti najvećom regionalnom konferencijom o primjeni tehnologije u zdravstvu.